Evo, lijepi pozdrav svima iz Slavonskog Broda, srca Slavonije. Evo, došli smo danas ovdje predstaviti dio ili predstaviti našu listu za europarlamentarne izbore. Ono što treba reći građanima Republike Hrvatske i što smo došli reći građankama i građanima Slavonskog Broda, dakle, izbori za europarlament nisu isti kao izbori za Hrvatski sabor, za naš parlament. Ovdje se biraju ljudi za koje će građani Hrvatske imati najveće povjerenje da će zastupati njihove interese. Postoje i neki relevantni podaci koji to mogu potkrijepiti zašto kažem da se glasa za listu SDP-a. Dakle, od 12 predstavnika Hrvatske u prošlom sazivu Europskog parlamenta u najmanje na prva tri mjesta su upravo zastupnici SDP-a. Dakle, borimo se za europske vrijednosti, a zastupamo hrvatske interese. Na način da smo Europejci, ali isto tako i Hrvati koji će se zauzeti za hrvatski interes i budu zastupljeni u Europskom parlamentu. Hrvatski građanke i građani mogu imati puno povjerenja u SDP-ove zastupnike i zastupnice, jer niti smo ih iznevjerili u prošlim mandatima, niti ćemo ih iznevjeriti u sljedećem. Zato izađite 9.6. na izbore i dajte povjerenje onima koji će vas dobro i sigurno zastupiti. U proteklom mandatu radio sam u nekoliko odbora i ostavio sam traga i u odboru za ribarstvo, za poboljšanje uvjeta života i rada naših ribara kao i europskih ribara, u odboru za kulturu, jako sam veliki doprinos dao u međunarodnoj u Europskoj godini mlade 2022. godine, ali najponosniji sam na svoj rad u odboru za rodnu ravnopravnost i prava žena, s obzirom da cijeli život se bavim zaštitom slabijih, zaštitom onih koji su ugnjetavani, koji su kojima treba pomoći svakako. Stoga ću i ako me građanke i građani Republike Hrvatske izaberu, daju mi povjerenje da ponovno uđemo u Europski parlament, bavit ću se najviše s tim zaštitom ljudskih prava, jer evo i u proteklom mandatu Europski parlament je prepoznao moj rad i dobio sam, da se evo pohvalim, dobio sam Oskara kao najbolji zastupnik u Europskom parlamentu u području zaštite ljudskih prava. Što se tiče uvođenja vojnog roka u Republiku Hrvatsku, to je još jedna šarena laža iz kuhinje HDZ-a. Ako se sjećate, ja sam pred parlamentarne izbore rekao da će ta tema umrijeti onog dana kada se zatvore birališta u Hrvatskoj, i tako je to i bilo. I sada, da ipak ne ispadnu lažovi, oni ipak kažu uvešće taj vojni rok polako, pažljivo. Dakle, mogu im reći, ako će oni to uvesti od 1. siječnja sljedeće godine, mogu otprilike reći da će jedno dva vojnika doći. Naime, nema više tih koji će u 21. stoljeću žrtvovati svoje živote za one ljude, tajkune, koji su, dok su dečki 90-ih ratovali i ginuli, obogatili se i popljačkali ovu zemlju i sada bi trebali dati svoje živote, ruke i noge za imovinu onih koji su popljačkali Hrvatsku u proteklih 30 godina. Nema toga, što bi rekao jedan poznati hrvatski bjegunac, nećeš razbojniče. Srdečno pozdravljam. Ja se, iako smo najavljeni kao gosti, ja se ovdje osjećam ipak kao domaća. Ovo je moja Slavonija. Evo nas u Brodu na oblačan dan, ali sa građanima je uvijek vedro. I moram reći da ova podrška koju dobivamo na ulici, dakle, ne u kontroliranim uvjetima gdje mi dovodimo svoje članove i šaljemo određene poruke i onda slušamo kako nas oni hrabre i navijaju, nego s građanima koji naiđu kao slučajni prolaznici i zastanu da nam čestitaju, da nam daju podršku za ove izbore, ali i za sljedeći mandat. SDP-ovci u Europskom parlamentu su se dokazali da sve ono što su u prošloj kampanji obećali su i ispunili. Dakle, nismo oni koji samo pričaju, koji dižu tenzije, koji pokušavaju na mržnji dobivati glasove, nego samo kroz rad. U svim istraživanjima, pa evo i danas je jedno objavljeno, pokazalo se da hrvatski građani u prvom redu od Europske unije traže pomoć za gospodarstvo, brinu ih cijene hrane, brinu ih cijene života općenito, stanovanja, režija i općenito troškova života. Mi smo tu da im osiguramo kroz mogućnosti koje pruža Europska unija da lakše žive. Naime, nejednakosti u svijetu su sve veće, a mi smo upravo veliki dio svog posla u mandatu ovoga saziva parlamenta posvetili borbi protiv nepravde, borbi protiv nejednakosti. Nastavit ćemo tako i dalje kako bi našim građankama i građanima olakšali život. Tamo gdje vlada pokazuje slabosti, uskače Europska unija, a mi ćemo svakako biti glas onih koji zabrinuto gledaju prema nama.
hrvatski građani očekivano daleko više vjeruju europskim institucijama nego našim domaćim i u tom smislu odgovornost na nama je velika, ali mi ćemo svaki zadatak koji nam povjere hrvatski građani s radošću i energijom odraditi kako bi na sljedećim izborima mogli reći sve što smo vam obećali ostvarili smo. Dakle, ja sam do sada bila posvećena borbi za ravnopravnost na tržištu. To će svakako biti fokus i dalje. Ono što je moja želja i cilj je da, pogotovo u krizama, oni koji nemaju dobivaju od onih koji imaju. Dakle, oni koji imaju, koji su bogati, da ne kažem besramno bogati, moraju davati od sebe kroz poreze onima koji nemaju. Dakle, ravnopravnost na tržištu, digitalno tržište kao izuzetno izazovan sektor, u smislu da se mnogi građani osjećaju nezaštićeni na internetu, da internet od kupovine pa do svih drugih aspekata nosi određene probleme, osobito kada se radi o mladima, o ovisnosti o internetu i o korištenju interneta zapravo u suprotnom smjeru od onoga što je internet zamišljen. Internet je zamišljen da bude sredstvo gdje se širi znanje i da zapravo je dostupna informacija, točna informacija, ako je nešto u Japanu ili u Americi se dogodilo da i mi u Hrvatskoj od toga imamo koristi. Međutim, internet je nažalost postao nešto sasvim drugo i u tom smislu sigurno zaštita građana na internetu, osobito djece, će biti jedan od mojih prioriteta u sljedećem mandatu. Hvala.